Kristini je bilo 11 godina kad je posljednji put u Vukovaru vidjela oca Adama. U oči dana sjećanja svijeću mu pali na zajedničkim spomen obilježjima. Ni 33 godine od nestanka ne zna gdje je ubijen. Olakšanje bi bilo da ti znaš, e sad kad svi idu palit svijeću, kad su ti dani, da imaš i ti gdje zapaliti tu svijeću, da ne moraš uvijek po tuđim grobovima kod Bijelog križa zapališ svijeću, nigdje nemaš ti točnu informaciju, e sad tu je moj otac. Podršku ima u udruzi djece poginulih i nestalih branitelja u kojoj kažu da potraga s protekom godina ne smije stati. Tu je maksimalan izostanak angažmana Republike Srbije po pitanju otvaranja arhiva i dostavljanja dokumentacije koja bi uvelike pomogla. Ivan je 1991. bio zatočen u tri logora u Srbiji. Mir je pronašao u proizvodnji meda i zdrave hrane sa suprugom Slavicom, s kojom ima 4 djece. Narudžbi je više nego uspiju proizvesti. U Vukovaru danas uz mukotrpan rad zadovoljno žive. Cilj je znači da jednostavno budem u nekom normalnom tempu života, da budem integriran u društvo, znači da surađujem s ljudima, da ne pričamo svaki dan o ratu, nego da jednostavno svoje djeci pokažemo kako na najbolji način proizvesti svoj proizvod, plasirati ga na tržište, da djeci stvorimo radne navike. Sjenu na dobre međuljudske odnose povremeno bace incidenti koji imaju etnički prizvuk, poput napada početkom godine na skupinu mladića, zbog kojega su na prosvjed protiv nasilja zajedno izašli vukovarski Hrvati i Srbi, s idejom da se živi u mirnom i prosperitetnom gradu. Vukovar je prije rata imao oko 45.000 stanovnika i 23.000 zaposlenih. Obje te brojke danas su prepolovljene. Znakovi bolje budućnosti ipak se danas vide, poput većeg broja novoupisane djece u gradske vrtiće nakon godina demografskog pada. Zbog svega toga dječje cike ovdje ne manjka. Šire se i vrtički kapaciteti. Unazad 5 godina, točnije evo i od korone, krenuo je neki baby boom i zaista smo sretni zbog toga. Korona je prošla, ali djeca se ponovo rađaju. Kao i druge krajeve na istoku Hrvatske, Vukovar nisu zaobišli valovi iseljavanja. No oni koji se vraćaju da bi ovdje i ostali, vjeruju u bolje dane za grad na Dunavu. Branimir Zekić, Al Jazeera, Vukovar.